sa sajmom zdravlja putujemo po županiji, evo ove godine došao na red u Krapini. Na sajmu zdravlja zapravo imamo prilike vidjeti što sve nude naše zdravstvene ustanove, imamo prilike vidjeti što sve rade i nude naše udruge, a sve zapravo sa promicanjem zdravih stilova života i dostupnosti zdravstvene zaštite. Pa evo, mi smo učenice i u sklopu toga smo se priključili svojim patronažnim sestrama, znači s mjesta kojeg dolazimo, i znači pomažemo im s obzirom na ono što su svi oni zamislili. Dakle, na mojem štandu se konkretno mjeri šećer i tlak, educira se o zdravom načinu života, o metodama prevencije, onda o pluralnoj prehrani i slično. Evo, mi smo ovdje povezali dvije teme u kutku za mame i djecu, i imamo sve savjete vezano uz trudnoću i uz njegu i prehranu djeteta. Čime se predstavlja zapravo Gradsko društvo Crvenog križa Krapina? Svojim djelatnostima i kako se preventivno brinuti za svoje zdravlje, evo dajemo jogurte. Nažalost, vrijeme nije poslužilo da se može nešto izbuhati, ali pokušavamo prezentirati sam način života. Znači, naša udruga Udruga Crvenog Krapina prvi put sudjeluje ove godine na ovom sajmu, jako nam je drago zbog toga. Predstavljamo se sa raznim informativnim brošurama, lecima, knjigama o rehabilitaciji za osobe koje su bolesne. Slogan ovogodišnjeg svjetskog dana zdravlja je zdravlje za sve, odnosno univerzalna zdravstvena zaštita. Znači, želi se poslati poruka da svi pacijenti, ljudi, pojedinci u lokalnoj zajednici imaju pravo na zdravlje i na zdravstvenu zaštitu. Time smo se i mi rukovodili, zato imamo i tematske kutke. Prvi kutak nam je kutak za mame i bebe, gdje govorimo o zdravlju trudnica i novorođenčadi. Zatim dječji kutak, gdje smo se orijentirali na zdravu prehranu i fizičku aktivnost. Zatim preventivni kutak, gdje govorimo o bitnosti prevencije i ranog otkrivanja bolesti. I naravno, kutak za dušu i tijelo, jer ako njegujete tijelo, a dušu ne, onda se isto javlja bolest.